Sve je izvjesnije da će veliki gospodarski giganti iz Republike Hrvatske dio svojih proizvodnih pogona prebaciti na BiH tržište. Razlog ovomu je ulazak Hrvatske u Europsku uniju kada prestaje važiti sporazum CEFTA između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, zemalja koje su međusobno i najvažniji partner u trgovinskoj razmjeni. Najzanimljiviji dijelovi naše zemlje hrvatskim kompanijama mjesta su blizu graničnih prijelaza Bijača i Gradiška. U Hercegovini je to Trokut, Čapljina, Ljubuški, Čitluk. Mi imamo sad trenutno jedan slučaj da je evo, tvornica Gavrilovi došla u Čitluk. Napravili su ugovor sa našom firmom Gipi. Pojavilo se nekoliko tvrtki ovdje da imaju svoje aplikacije po tom pitanju Gavrilovića, Podravke, Dukata, ali ja li moram reći to, da već mi imamo tvrtke koje su u Prijedoru, Kraš, Mira, već imamo Vindiju u Brčkom, već imamo Ledo u Čitluku. Ono gdje će doći do najvećih pomjeranja, odnosno prebacivanja proizvodnje, to će biti u oblasti proizvodnje mesa, mlijeka, konditorskih proizvoda, cigareta, alkohola. A domaćini su spremni ponuditi povoljnije uvjete za ulagače. Što se tiče Čitlučke općine, Jerkić ističe tri gospodarske zone koje će ponuditi potencijalnim ulagačima iz Republike Hrvatske. Cilj nam je da se otvori što veći broj radnih mjesta, pogotovo kada je pitanje proizvodnja, onda je to sigurno dobar put i dobar način razvoja lokalne zajednice. To je plus sa Bosne i Hercegovine, svaka ta proizvodnja traži dodatno zapošljavanje, dodatno zapošljavanje, znači ne možete zaposliti za otvaranje novih radnih mjesta, tako da očekujemo povećavanje zaposlenosti. U onom dijelu koliko će oni prebaciti svoje tehnologije na područje Bosne i Hercegovine. Ja mislim da je ulazak Hrvatske u Europsku uniju šansa i Bosni i Hercegovini, građanima Bosne i Hercegovine, da na temelju i svoje komparativne prednosti nađu svoj interes kako ovdje, a jednostavno tako sutra i u Republici Hrvatskoj. Ulaskom Hrvatske u Europsku obitelj neće se dogoditi ništa spektakularno, mišljenja je Robović. Ipak postojeći sporazum za zemlje CEFTA prestaje važiti od 1.7. te će BiH vršiti robnu razmjenu sa Hrvatskom kao i sa svim ostalim članicama Europske unije. Doći će do značajnog poskupljenja određenih roba. Ukoliko ne dođe do nekih promjena ili ne prebace dio svoje proizvodnje na područje CEFTA, odnosno na područje Bosne i Hercegovine, da će izgubiti to tržište, odnosno smanjit će prodaju na svom tržištu. Problemi se očekuju prvenstveno kod mesa i mesnih proizvoda, mlijeka i mliječnih proizvoda, jaja i izvoza meda. Sve navedeno poskupjet će za najmanje 10%, a kako bi nastavila izvoz u Republiku Hrvatsku, odnosno od 1.7. u Europsku uniju, naša zemlja mora uskladiti domaće proizvode sa standardima Europske unije. Posebice mlijeko i proizvode od mlijeka koji su do sada činili 70% ukupnog izvoza na tržište Republike Hrvatske. Međutim, sada će i te robe, naše robe, pošto ne možemo izvoziti u Europsku uniju, nećemo moći ni u Republiku Hrvatsku i tu će se javiti problem. Ukoliko mi ne stvorimo uvjete za adekvatno ocjenjivanje usklađenosti naših roba sa standardima Europske unije. U zemlji CEFTA sigurno izvedeno negdje oko 19,2% hrvatskog izvoza ukupnog. Od toga da kažem da Bosna i Hercegovina je 60% ukupnog izvoza u zemlje CEFTA Republike Hrvatske. Mislim da će taj trend trebati probati sačuvati na neki drugi oblik, kao što smo malo prije govorili u razgovoru, ali smatram da neće drastično doći, bar u ovoj godini, do pada gospodarske aktivnosti kad je pitanje Republika Hrvatska u Bosni i Hercegovini. I bez obzira na cjelokupnu situaciju u BiH, kako političku, tako i gospodarsku, objašnjava Robović, BiH tržište sigurno je za ulaganje. Pristup međunarodne zajednice je ovdje jako dobar garant za kapital. Prije svega banke su kao u Hrvatskoj u stranom vlasništvu, kontroliraju cjelokupan ekonomski tijek novca, tako da smatram da apsolutno nema nikakvog rizika kad je u pitanju kapital, ne samo za hrvatske tvrtke, nego za ine tvrtke u Bosni i Hercegovini. A kada su u pitanju granični prijelazi kojima se ni ne bliži kraj izgradnje, Robović je ipak mišljenja kako će Bijača i Gradiška biti završena u roku, budući je to interes upravo Europske unije. Nakon više od godinu dana rada, predstavnici parlamentarnog foruma za europske integracije Bosne i Hercegovine potpisali su prvi protokol o principima djelovanja. A trebalo bi da djeluju, poduzimaju korake iz oblasti usklađivanja europske legislative sa domaćom kada je riječ o prometu roba biljnog i životinskog porijekla između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Dakle, sudeći po protokolu, parlamentarna tijela će tek sada učiniti određene korake. A što je do sada učinjeno i znamo li što ćemo izvoziti?
Još nepunih 5 mjeseci je ostalo da naša granica sa Hrvatskom postane granica sa Evropskom unijom. Šta će biti spremno za izvoz? Nagradno je pitanje. Kada ga postavimo institucijama koje moraju znati pravi odgovor, onda tek ništa ne znamo. Krenimo redom. Na tržište će moći samo ono što je do danas odobreno, znači odobreno su proizvodi iz ribarstva i koža. Već kao što znate imamo, postigli smo i dobili izvozne brojeve, znači za med, za ribu, za sirovu kožu, za izvoz puževa. Oni idu, ne uskoro, oni idu. Oni idu, uskoro ide samo još med. Možemo očekivati da od iduće godine Bosna i Hercegovina bude u mogućnosti da izvozi krompir, odnosno mladi krompir. Ako završimo dobro kontrolni sistem za mlijeko i mliječne proizvodne, meso i prerađeno mesa prvenstveno u peradarstvu, onda i oni idu. A od koga zavisi hoće li ići? Kompletna odgovornost na hrani koja se pušta na tržište je proizvođačeva. A zadatak državnih entitetskih institucija je da garantuju da proizvođač radi po propisima i u laboratorijama koji su zato validni. Koliko su dali, koliko je Ured za veterinarstvo dao tih garancija? Molim vas, ni jednu jedinu garanciju. Dakle, država je dužna dati garanciju, a nije dala ni jednu, a hoćemo da izvozimo. Dobili smo upitnik. Od kvalitetka odgovora na ove upitnike zavisi, rekao bi, sudbina, možda je prejaka reč, rekao bih neko vrijeme u kojem će bosansko-hercegovački proizvođači da ispune uslove. A upitnik ispunjava Ured za veterinarstvo. Znači, od njihovog odgovora, kako reče ministar Šarović, zavisi sudbina proizvođača. Ja se nadam da ćemo upitnik ispuniti ono objektivno, da će FIO inspekcija istog upitnika prepoznati, da će se mlijeko naći na tržištu Hrvatske, a samim time i Europske unije. U ovako konfuznom sistemu teško je pojasniti ko šta treba raditi. Za proizvođača je najbitnije da kompletan ciklus proizvodnje od njive do trpeze bude po standardima Evropske unije. Kad to postignu, stvaraju mogućnost za dobijanje izvoznog broja. Njega traže u Uredu za veterinarstvo i pitaju šta dalje. Privreda Bosne i Hercegovine je najvećim dijelom oslonjena na trgovinsku djelatnost, a sve manje na industrijske i proizvođačke grane. U trgovini je ujedno i najviše zaposlenih. Kratkoročno, u vrijeme recesije, ovako stanje je dobro. No dugoročno, privreda Bosne i Hercegovine se mora specijalizirati i početi praviti strategije kojim bi se struktura privrede promijenila. Istraživanjem koje je provela Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine obuhvaćeno je oko 24.000 aktivnih preduzeća sa ukupno 385.000 zaposlenih osoba. Najviše preduzeća je u oblasti trgovine, više od 11.000. Slijede industrijska djelatnost 5.000, uslužna i građevinska djelatnost sa oko 2.000 preduzeća. Trgovina je dominantna po broju preduzeća, iznosu od 46% odnosu na sve druge djelatnosti. Sada pravimo neko poređenje sa drugim djelatnostima. Vidjet ćemo recimo da je broj preduzeća, kao što sam rekao, u ovoj djelatnosti 11.244, dok recimo u industrijskoj proizvodnji imamo oko 5.607 preduzeća i vidjet ćemo tu da je dupla i maltene i više razlika između ova dva sektora. Trgovinska djelatnost ujedno zapošljava i najveći broj ljudi, dok je broj zaposlenih u industrijskim djelatnostima sve manji, i to zahvaljujući mehanizaciji, tehnologijama, automatizaciji te povećanju produktivnosti. I danas imate čeličane i željezare u Europi koje proizvode recimo 5 puta više nego prije 20 godina, a zapošljavaju 5 puta manje ljudi. Zato što je to sad tehnologija, nema tu više puno ljudi, znači ljude se zapošljava u uslužnim sektorima. Ovo pokazuje da je došlo do deindustrializacije. Veliki industrijski giganti u našoj zemlji su uništeni, struktura privrede se promijenila, tako da je bilo za očekivati ovakav trend razvoja trgovinske djelatnosti, smatraju stručnjaci. U Bosni i Hercegovini, znači, taj debalans nije izazvan, nažalost, razvojem tehnologije i industrije, nego činjenicom da je industrija dosta slaba i dosta nejaka i da se, nažalost, još uvijek ne ulaže dovoljno, nemamo ni dovoljno stranih investicija i normalno da je gro zapošljavanja u ovim uslužnim sektorima primarno u trgovini. U vrijeme kada je recesija sve prisutna u Bosni i Hercegovini, a i u svijetu, svaki vid zapošljavanja je dobar, dodaju stručnjaci, no dugoročno Bosna i Hercegovina mora naći svoje mjesto u privredi i po nečemu se specijalizirati. A da bismo to uspjeli, moramo napraviti strategije privrednog razvoja, upravljanja i neizostavno spremnost vlasti da se ove promjene ubrzaju.
Željeznice Federacije BiH otvorile su radionicu za popravak šinskih vozila u Čapljini. Suvremena radionica prostire se na 2500 četvornih metara, a uloženo je oko 3,5 milijuna maraka. Ovo je radionica za opravku šinskih vozila Željeznica Federacije BiH nekad, a ovo danas. O važnosti obnove ovoga dijela Željeznica Federacije najbolje svjedoče zadovoljni radnici. Ružica Stiperski, zaposlenik je Željeznica Federacije od 1979. godine. Toliko dugo godina radim, radilo se stalno vani i to je stvarno neprocjenjivo. I ne može se to ispričati koliko je to inače za općinu Čapljina, prilazni kolodvor, mislim to je stvarno super. Novi plan za budućnost Željeznica Federacije BiH je vagonogradnja. Upravo je to objašnjava generalni direktor Bila Zvijezda, vodilja za otvaranje i obnovu radionice za opravku šinskih vozila u Čapljini. Mi imamo namjeru da se ponovo, jer u Bosni se to radilo, normalno bavimo vagonogradnjom, što znači da bi ovo mogao biti jedan od embriona buduće vagonogradnje u Bosni i Hercegovini. Investicija je koštala 3,5 milijuna maraka, a većinu posla uradili su uposlenici ove kompanije, što je značilo i uštedu novca. Danas ova impozantna građevina nudi razne mogućnosti. Najbitnija je otvaranje novih radnih mjesta. Mi imamo ovdje u planu od novih 30 do 45 novih radnih mjesta sa realizacijom ugovora sa Hrvatskim željeznicama u cilju održavanja njihovih šinskih vozila. Ja se nadam da će ova radionica dobro raditi. Puno rada, znači i nova radna mjesta, i gledano s tog aspekta jasno da je ovo važno za općinu Čapljina, odnosno za naše gospodarstvo. Radionicu je neophodno opremiti sa još strojeva, a Željeznice Federacije to ne mogu same, ističe Osmanagić. Mi smo mrtvaca probudili, nahranili i stavili ga da sjedi. Sad bez reakcije države, vlade i tako dalje, on ustat na noge ne može. A vlada nema sluha za ovu kompaniju. Zakon o konsolidaciji, koji izravno utječe na isplatu plaća, istekao je 31.12. prošle godine. Vlada ne plaća ništa. Plaća neke međunarodne kredite koji su oni negdje nešto dogovorili, ugovorili i tako dalje oko rekonstrukcija i nečega. Uopšte se nema, nije fokusirana na onu problematiku koja tišti željeznicu. Ako uzmete da vlada samo sa 20%, finansira željeznicu sa 20% od potrebnih sredstava, onda vam je sve jasno. Krajnje je vrijeme, nastavlja Osmanagić, da vlada obrati pažnju na ovu kompaniju. Ukoliko vlada ne otvori oči pred ovom kompanijom, njena će financijska snaga zasigurno oslabiti. Agonija se ne smije produžavati kako se ne bi došlo do propasti još jedne kompanije, čiji je većinski vlasnik vlada Federacije BiH, zaključio je Osmanagić.